Dobrodošli na moj kanal. Hajde danas da napravimo jednu picu za koju sam sigurna da ćete i poželjeti napraviti opet. Najprije ogulite 3 krompira i isijecite ih na sitne kockice. Krompir treba skuhati i ostaviti sa strane. Biće vam potrebne i 2 paprike koje ćete isickati sitno. Za to vrijeme pišite mi u komentarima iz koje države gledate moj video. Pripremite i 2 manje glavice luka koje ćete isiskati sitno, a zatim i 250 g piletine koje treba isiskati na kockice. U jednu tavu sipajte ulje i zagrijte, a zatim smanjite temperaturu. U zagrijano ulje dodajte luk. Luk kratko dinstajte, a zatim dodajte prethodno isickanu papriku. Papriku dinstajte dok ne omekša i na kraju dodajte kockice piletine. Kada piletina promijeni boju, potrebno je sve začiniti sa 1 kaščicom soli i 1 kaščicom origana. Promiješajte, a zatim dodajte i 1 kaščku vegete. Kada su se začini sjedinili, dodajte 1 kašiku paradajz pirea. Ako nemate, možete koristiti i obični paradajz sos, tu nije nikakva greška. Sve to fino na kraju zalijte vrhnjem za kuhanje, promiješajte da se svi sastojci sjedine i sklonite sa vatre. U veću zdjelu izlupajte 2 jajeta, a zatim dodajte 200 ml mlijeka i 3 kašike ulja. Začinite sa 1 kaščicom soli i pola kaščice bibera. Zatim to sve fino umiješajte dok ne dobijete ujednačenu smjesu. Dodajte i krompir koji ste prethodno skuhali i miješajte dok ne dobijete smjesu gustine otprilike kao za palačinke. Ako primijetite da vam je pregusto, slobodno dodajte još mlijeka. Kada ste smjesu umutili, dodajte 4 kašike brašna i 1 kaščicu praška za pecivo. Smjesu dobro umijestite da vam ne ostanu grudvice, a onda pripremite 1 tepsiju koju ćete obložiti pek papirom. Ova moja je dimenzija 30 x 20 cm, a zatim malo više od pola smjese sipajte u tepsiju. Rasporedite je ravnomjerno, možete i poravnati malo kašikom. Preko ćete dodati piletinu koju ste prethodno pripremili i pokušati je ravnomjerno rasporediti po smjesi. A zatim sipajte i ostatak smjesi. Preko pospite 150 g izrendanog sira. A zatim malo origana i vaša pita je spremna za pečenje. Pecite je u prethodno zagrijanoj pećnici na 180 stepeni oko 30 minuta. Ne zaboravite se besplatno prijaviti na kanal kako ne bi propustili svaki novi recept. Ostavite mi like u znak podrške, a ja vas pozdravljam do idućeg videa. Prijatno!